U Hrvatskoj pod čizmom HDZ-a ništa novo. Ovo što radi Gordan Jandroković i HDZ je udar na demokraciju. Oni danas kroz proceduru, ubrzanu proceduru, žele uvesti verbalni delikt. I nikom nema pravdati otpor. A i vidimo da su u Saboru uveli verbalni delikt gdje zabranjuju govor saborskim zastupnicima i svojim neistomišljenicima. Ovo je dno dna demokracije. Gordan Jandroković, Andrej Plenković i većina, Milorad Pupovac, su uveli diktaturu, a danas žele uvesti verbalni delikt kroz ubrzanu proceduru i mi smo se tome protivili. A demokratske debate oni prihvaćaju kao neprijateljstvo i brane govoriti demokratski izabranim saborskim zastupnicima. To je dno demokracije. A Gordan Jandroković je oličje uvlakača AP-a Andreja Plenkovića. Stoga još jednom potpora svojim kolegama, sve više saborskih zastupnika koji to primjećuju, da nam se izbacuje svakodnevno kako im padne na pamet. I narodu poruka, uvode vam verbalni delikt. Nakon 46 godina mijenjaju zakon i pooštruju ga. Što to znači? Da će oni reći što je laž, a što je istina u prekršajima. Hvala. Hvala te. Ali će moći, nećete moći ništa, ali ćete moći pjevat što su ono na Dinari sjaji, kao što je pjevao sada mitopolit, kako se zove, patrijarh Srpsko pravoslavne crkve. Tako. E, to se smije i za to gospodin Pupovac, kojeg inače cijenim, za to se neće sjetiti da, iako vi znate moje stavište, ja sam protiv ustaške simbolike, protiv ustaške neofašizma, ali ako smo radi toga nećemo biti onda licemjeri, pa onda reći ovo ne može, a četništvo može. A što se to na Dinari sjaji, to je četnička pjesma Momčila Đujića i za to u Saboru se protiv toga niko ne buni, to neće očito biti kazneno djelo. Može.